Dakle, koalicija je stabilna i čvrsta i partneri daju jednoglasnu potporu predsjedniku Vlade i Vladi u programu rada. Ono što je dakako bilo sljedeće na dnevnom redu i važno pitanje, aktualno pitanje, bilo je razgovor sa koalicijskim partnerima o imenu novog ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dakle, iznimno važnog resora nakon razrješenja dosadašnjeg ministra Darka Horvata. S obzirom na informaciju o prijedlogu da će ministar Novi biti gospodin Stjepan Čuraj, važno je pojasniti nekoliko elemenata. Naime, ideja predsjednika Vlade je bila da se učini gesta prema koalicijskim partnerima, prema liberalnim strankama, da se imenuje gospodin Stjepan Čuraj za ministra graditeljstva, a s obzirom na dosadašnju uspješnu suradnju u koaliciji, s obzirom na to da je gospodin Stjepan Čuraj kao državni tajnik u Ministarstvu financija aktivni član stožera za sanaciju posljedica potresa na Banovini. I upravo ti detalji bili su usmjerenje da se Stjepan Čuraj predloži, odnosno imenuje za novog ministra. Obzirom da u dijelu partnera, odnosno, nije jednoglasno prihvaćena ta ideja i nije postignuta suradnja, odnosno jednoglasna potpora od strane koalicijskih partnera, Hrvatska demokratska zajednica će do kraja ovog tjedna iz svojih redova predložiti novog ministra prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dakle, cilj nam je u što kraćem vremenskom periodu popuniti ovo prevažno mjesto u Vladi Republike Hrvatske kako bismo postigli efekt intenziviranja procesa obnove i odgovorili na taj snažan izazov.